sam ljudi, donut čvarstom toper učiti geografiju, neke najosnovnije stvari. Da vidimo čega tu ima. Atlas svijeta za školu idom. Ovdje imamo cijelu Hrvatsku. Da vidimo. Imamo tu grad Zagreb. Znači neki najglavniji gradovi Hrvatske. Zagreb, Varaždin, Čakovec, Bjelovar, Križevci, Požega, Đakovo, Vinkovci, Osijek, Karlovac, Sisak, Koprivnica, Ogulin, Otočac, Rijeka, Rovinj, Crikvenica, Delnice, Gospić, Šibenik, Split, Zadar, Dubrovnik. I to bi bilo to. A sada ćemo doći da vidimo neke glavne lutke. Kad ću ja vidjeti Brać, Hrad, Komiža, Dugi otok, Cres, Mali Lošinj, Veliki Lošinj, Krk, Pag, Rab. A sada planine. Medvednica, Papuk, Psunj, Ravna Gora, Krndija, Zrinska Gora, Petrova Gora, Mala Kapela, Čičarija, Učka, Mala Kapela, Velebit, Plješevica, Biokovo, Kamešnica i to su neke najosnovnije planine koje svi trebaju znati. Samo treba znati gdje se nalaze, to vam nisam pokazao. Da, koji je najnji otok Jabuke, to sigurno niko ne zna, ali ja znam, to je otok Jabuka. Mislim, neki znaju, ali ne svi. Što je logično. Koliko država nas okružuje? Ko nije znao, okruži nas Mađarska, sjeverno Slovenija, isto sjeverno Srbija, ona nas okružuje, mislim, imam granicu sa Srbijom na istoku. Na zapadu imamo granicu sa dijelom Slovenije i zapad i istok u Buhovča. Sjeverno, mislim, zapadno imamo granicu sa Italijom i granicu sa Crnom Gorom na jugu. Znači na sve strane svijeta imamo granicu sa državama nekim. Svi kupite ovaj atlas.
ako je još u prodaji, a vjerojatno nije, pa onda ne možete kupiti drugi atlas. Ovaj nećete nigdje naći vjerojatno. Ovo. Nadam se da vas je Stormtrooper dovoljno naučio. Da vidimo još ovo. Ako niko nije znao, ovo se zove globus. Znači, kontinenti. Azija, Afrika, Europa, Sjeverna Amerika, Južna Amerika, Antarktika i Australija. 7 kontinenta. I malo vode.